koga pitati? Dobro pitanje za oboje, vezano za tu potencijalnu prodaju tog dijela agrobiznisa. Treba li voditi računa i ono što se godinama spominje, što s poljoprivrednim zemljištima, jel to pitanje nacionalnog interesa, bi trebali brinuti, kome bi to moglo doći? Dakle, to je državno zemljište. Belje, Vupik nisu vlasnici. Znači, oni obrađuju državno zemljište s tim da imaju koncesiju po daleko nižoj naknadi nego što to imaju naši OPG-ovi i to na daleko duži rok. I o tome treba progovoriti. To je problem. Bez obzira ko je vlasnik Belja i Vupika, temeljni problem je što oni plaćaju manje i imaju zakup koji je daleko duži nego što ga imaju naši OPG-ovi, koji onda ne mogu biti konkurentni. E sad, neovisno je li vlasnik Pavo, Ivica ili Martina ili mirovinski fondovi, to su neke stvari koje, ako želimo biti tržišno gospodarstvo, bi konačno trebalo riješiti. Znači, to su tvrtke koje su postavljene na noge, to su tvrtke u koje je još Ivica Todorić jako puno ulagao, znači vinarija Beljska je jedna od najmodernijih na ovim prostorima, to su tvrtke koje proizvode odlične proizvode i u principu tu treba napraviti reda u ovom segmentu. Jel? To je zemlja koju niko neće odnijeti na svojim leđima iz Hrvatske. Ona će i dalje biti državna, nekih 35-36 tisuća hektara, ali taj dio oko koncesije i plaćanja i zakupa vremenskog roka je nešto što treba riješiti konačno, kako naši OPG-ovi bi konačno bili konkurentni, jer oni kad dobiju zemljište na puno kraći rok i po višoj cijeni koju moraju plaćati, bez obzira na sve ove silne poticaje, oni ne mogu biti konkurentni na tržištu. I važna stvar, važno razdvojiti zemljište od poljoprivrednih poduzeća kao što su Vupik i Belje, Jamnica, jel, i Zvijezda, praktički to ulazi u istu kategoriju. Ono što će se zapravo tu raditi, što smo rekli, Martina Dalić to mora kupiti iz razloga što će njoj to biti prilika da preko tih transakcija sakrije sve one transakcije sa Borg grupom i svi oni koji su dobivali lukrativne ugovore, lukrativne račune u koji su bili uključeni i Martina Dalić i Andrej Plenković. Za razliku s jedne strane, kao što Andrej Plenković, Martina Dalić, Vujnovac i svi pozadinski igrači koji stoje iza toga, koji to žele sakriti, koji to žele spriječiti preko Lex AP-a, koji to žele spriječiti sa dovođenjem Turudića kao glavnog državnog odvjetnika i tako dalje, imate s jedne strane, s druge strane oporbu i novinare koje to želimo staviti pred lice javnosti. Neka se vidi zbog čega su mali vjerovnici, mali dioničari propatili, što su morali propast da bi netko drugi zaradio na njihovoj boli. Dakle, s jedne strane zemljište ostaje kod nas, ali će se poljoprivredne kompanije i aktivnosti prodati vrlo vjerojatno Podravci, a u tom cijelom procesu će se pojaviti fiktivno određene ponude iz Srbije ili Mađarske i onda će se to predstaviti javnosti kao branjenje nacionalnih interesa, jer bolje da to kupi Martina Dalić nego kompanija iz Srbije ili Mađarske. Ali pozadina cijele priče je zataškavanje svih afera oko Agrokora, oko Borga, oko tako dalje. Vujnovac dobiva svoj dio, a Andrej Plenković odlazi u Brisel sa po njegovom viđenju čistim rukama. Tako da to je ono što želimo spriječiti, jer ipak su ljudi stradali u tim cijelom procesu. I ono što bi još dodatno htjeli postaviti kao pitanje za istražitelje, odnosno novinare, kako to da se uvijek pojavljuju ti endemski primjeri jednog Ivica Todorića koji od cvjećara u 10 godina postane voditelj koncerna, ili od osobe konobara iz Karake, iz Osijeka, kao što je Vujnovac, sumo Hrvača, da u 10 godina postane čovjek koji drma cijelom Hrvatskom. Ko su ti ljudi koji ih postavljaju, ko su ti ljudi iz obavještajne zajednice koji im to sve omogućuju i tako dalje, a mi onda sve to plaćamo preko mirovina, preko cijena energenata, evo sada preko hrane i tako dalje. Dakle, Hrvatska je zarobljena zemlja, uopće nismo suvereni i to želimo spriječiti i zaustaviti. Evo, ako još mogu samo dodati, znači Pavu Vujnovca ne zanima proizvodnja, njega ne zanima ulaganje u nove proizvode, marketing i sve ostalo, on je trgovac.
i zato mu je interesantan isključivo i jedino Konzum i Tisak zbog priljeva gotovine koja je svakodnevna i mjeri se jako, jako velikim brojkama. Njega interesira samo trgovina i to će ostaviti sebi kako bi imao dovoljno gotovine s kojom onda može dalje mešetariti. On je mešetar i ništa drugo, ništa manje i ništa više.